svjesni i svi nadležni rade na paketu mjera, kao što se najavio danas u dva govora, to će biti iduće tjedna. Kako će biti težak paket mjera možda? Ne mogu vam ga sad baš ti dati. Ja volim Igora i Viroviticu, ali ne mogu baš mu dati sve kredite. Kako će se obuhvatiti? Pa i to sve isto rekao, sve možete izvući. Hoće li HEP preuzeti dio toga? Javni sektor, nevladin sektor, općine, gradove, županije, vrtiće, škole, fakultete, vjerske zajednice, autonomne ženske kuće, mikro, male, srednje poduzetnike, gospodarstvo, generalno, umirovljenike, poljoprivrednike, ribare, sve, kao što je bio prvi paket. Dakle, ako negdje imamo dobar track record, to je direktno track record očuvanja radnih mjesta, izbjegavanja socijalne strukture i pomoći gospodarstvu, da svi ostanu na nogama i da se ne dođu u fazu održavanja egzistencije hrvatskih obitelji. U toj nekoj varijanti kriznog menadžmenta imamo dovoljno iskustva, znanja, a sada i mehanizama pa i snage da to napravimo. Hoće li vrtići prijeći u kategoriju kućanstva? Sve ćemo vam reći idući tjedan. Je li HEP taj koji preuzima dio tog tereta? Je li HEP taj koji preuzima dio njihovog tereta? HEP je srećom 100% državno vlasništvo. Ali za HEP postoji država. Pratite koliko smo odluka dali već u proteklih nekoliko mjeseci za jamstva, za zaduženje HEP-a da ima dovoljno struje plina.